Mariju Kulić zgrozili Miljanini skandali. Čerka joj izgubila kompas, a o Ivanu Marinkoviću samo najgori. Razvezala jezik, Čerki našla brojne zamerke u posljednjih nekoliko dana. Marija Kulić, majka učesnice realitija Miljane Kulić, otkrila je svoje mišljenje o učešću svoje Čerke u Eliti. Ona je iskreno komentarisala situaciju u kojoj se Miljana trenutno nalazi i iznela svoje stavove o tome šta podržava, a šta ne podržava do pre četiri dana voki, okay, ali je zadnjih nekoliko dana izgubila kompas. Ne znam zbog čega se našla u toj situaciji, ali bih voljela da se vrati na pravi put sa kojim je počela ovaj reality i da tako i završi. Konkretno mislim na to da treba da bude sama, ne obazirući se ni na jednog momka sa kojim je bila. Jednostavno, to je prošlost, završilo se i ne treba ni obnavljati, ni družiti se sa njima. Meni je Miljana najbolja kao komentator, kad je samo u realitiju, kad se stvarno potrudi da prokomentariše svaku situaciju onako kako jeste. 90% se slažem sa njenim komentarisanjem i mišljenjem, govorila je Marija Kulić, pa nastavila. Ne volim je ni u kakvoj vezi, nije se pokazala lepo ni u jednoj vezi i nisu se pokazali kao dobri za nju ti odnosi. Ona to treba da shvati i da zaboravi, jednostavno, da ne gleda u retrovizor nego da ide dalje, dodala je Marija. Marija je također progovorila o odnosu sa Ivanom Marinkovićem i priznala da Željko uopšte ne traži da ga čuje, ali i otkrila šta će raditi ako bude hteo kontakt sa ocem. Ni u kakvim odnosima nismo. U stvari, u lošim odnosima od onog njegovog učešća u narod pita, kad je bez ikakvog razloga, zbog sukoba s Miljanom, počeo da pljuje mene i sinišu. Od tada nismo ni u kakvim odnosima, niti ćemo biti. Što se tiče Željka, kad god bude poželeo da čuje oca, ja ću mu okrenuti telefon da se čuje sa njim, ako bude želeo ih teo. Detetu neću da osporim tako nešto, ali za sada ne traži, a ja nemam potrebu da pozovem, upriznala je ta telegraf Kulička.